4. poglavlje. Od toga mi je dana filozofija prirode, a posebno kemija u najobuhvatnijem smislu tog pojma, postala jedinim zanimanjem. Revno sam čitao djela, genijalna i rafinirana, koja su moderni istraživači napisali o tim temama. Bio sam nazočan predavanjima i njegovao poznanstvo sa stručnjacima za prirodne znanosti na sveučilištu. Pronašao sam čak i u gospodinu Krempu veliku količinu zdravog razuma i istinskog znanja, spojenoga, doduše, s odvratnom fizionomijom i manirima, ali zbog toga ništa manje vrijedno. U gospodinu Waldmanu našao sam pravog prijatelja. Njegova blagost nikad nije bila obojena dogmatičnošću, a predavao je s nekom iskrenošću i dobronamjernošću, koja je isključivala svaku pomisao na pedanteriju. Na 1000 mi je načina utirao put k znanju i postigao da mi i najzamršenija istraživanja postanu jasna i lako shvatljiva. Moja je želja za znanjem isprava bila kolebljiva i nesigurna. Kako je vrijeme odmicalo, sve je više dobivalo na snazi i uskoro je postala tako revna i tako gorljiva da su zvijezde često već ne stajale u jutarnjem svjetlu, dok sam ja još bio zauzet u svom laboratoriju. Budući da sam se tako marno prihvatio posla, lako je zaključiti kako sam vrlo brzo napredovao. Zaista, moja je revnost zapanjivala studente, a moja uspješnost profesore. Profesor Kremp često me znao upitati, s lukavim smiješkom na licu, kako napreduje Cornelius Agrippa, dok je gospodin Waldman izražavao najiskrenije oduševljenje mojim napretkom. Tako su prošle 2 godine, za kojih nisam nijednom posjetio Ženevu, već sam bio dušom i srcem zaokupljen traganjem za nekim otkrićima do kojih sam se nadao doći. Nitko osim čovjeka koji je to osjetio ne može zamisliti zamavnost prirodnih znanosti. U drugim disciplinama čovjek stiže donde dokle su drugi stigli prije njega i dalje nema što saznati. Ali u bavljanju prirodnim znanostima neprestano se otvaraju mogućnosti otkrića i čudesa. Mozak umjerenih sposobnosti koji se temeljito dao na neko izučavanje neizostavno mora postići veliku vještinu u tom izučavanju. I ja, koji sam neprestano težio k postizanju jednog cilja mojih istraživanja i bio potpuno njime zaokupljen, napredovao sam tako naglo da sam pri kraju 2. godine došao do stanovitih otkrića na polju usavršavanja nekih kemijskih instrumenata, što mi je osiguralo veliki ugled i divljenje na sveučilištu. Kada sam došao do toga stupnja i bio toliko upoznat s teorijom i praksom filozofije i prirode, koliko je to ovisilo o predavanjima bilo kojeg profesora u Ingolstadu, te moj boravak ondje nije više nužno pridonosio mojem napretku. Počeo sam se baviti mišlju da se vratim svojim prijateljima i svom rodnom gradu, kad se zbio jedan slučaj koji mi je produljio boravak. Jedna od pojava koja je posebno privukla moju pozornost bila je ustrojstvo ljudskog tijela i zapravo svake životinje nadahnute života. Iz čega, pitao sam se često, proizlazi načelo života? Bilo je to smijano pitanje koje se oduvijek smatralo zagonetkom, a ipak kako bismo se često primakli samom rubu spoznaje, kad nam kukavičluk i nehaj ne bi sputavali istraživanje. Prometao sam te okolnosti u duhu i odlučio se od tada pa nadalje posvetiti upravo onim granama filozofije prirode koje se odnose na fiziologiju. Da nisam bio prožet gotovo nadnaravnim oduševljenjem, moje bi bavljenje tim predmetom bio mučno i gotovo neizdržljivo. Da bismo ispitali uzroke života, moramo se ponajprije pozabaviti smrću. Upoznao sam se s temeljima anatomije, ali to nije bilo dovoljno. Morao sam promatrati i prirodno propadanje i truljenje ljudskog tijela. Tijekom mog školovanja, moj otac budno pazio da mi se u mozak ne utisnu nikakve nadnaravne strahote. Ne sjećam se čak ni da sam drhtao zbog kakve praznovjerne priče ili se plašio prikaza duha. Mrak nije ostavljao nikakav dojam na moju maštu, a groblje je za mene bilo tek odlagalište za tijela koja su od hrama i ljepote i snage postala hranom crvima. Sada sam se morao ispitivati uzrok i razvoj toga raspadanja i bio prisiljen provoditi dane i noći u kriptama i kosturnicama. Moja je pozornost bila usmjerena na svaki predmet nepodnošljiv ljudskoj tankočudnosti. Vidio sam kako se lijepa građa čovjekova raspada i kopni. Motrio sam kako razornost smrti zamjenjuje cvatući obraz života. Vidio sam kako crv baštini čudesa oka i mozga. Zastao sam, razmatrajući i analizirajući sve pojedinosti uzročne i posljedične veze, kako se očituju u promjeni iz života u smrt i smrti u život, dok odjednom usred te tame nije sinulo nenadano svjetlo. Svjetlo tako blistavo i čudesno, a ipak tako jednostavno da sam se
premda mi se zavrtjelo u glavi od veličine obzora koje je osvjetljavalo, morao začuditi što sam, od tolikih genijalnih ljudi koji su usmjeravali svoja proučavanja na isti predmet, upravo ja bio određen da otkrijem takvu zapanjujuću tajnu. Upamtite, ja ne bilježim tlapnje luđaka. Kao što sunce sja na nebesima, tako je ovo što tvrdim istina. Možda ga je proizvelo neko čudo, ali faze toga otkrića bile su jasno izražene i moguće. Nakon dana i noći nevjerojatnih napora i muka, uspio sam otkriti uzrok rađanja i života. Što više, postao sam i sam kadar udahnuti život beživotnoj materiji. Zaprepaštenje koje sam isprva osjetio pri tom otkriću ubrzo se povuklo pred radošću i zanosom. Nakon tolika vremena provedena u mučnim naporima, dospjeti odjednom na sam vrhunac svojih želja bila je najljepša nagrada za trud. Ali to je otkriće bilo tako veliko i tako snažno da su svi koraci koji su me do njega doveli bili izbrisani zbog sjećanja. I pred sobom sam gledao samo rezultat. Ono što su najmudriji ljudi od stvaranja svijeta pokušali dokučiti i za čim su toliko težili, bilo mi je sad na dohvat ruke. Nije se, poput magičnog prizora, predamnom sve otvorilo odjednom. Saznanja do kojih sam došao bila su takve prirode da su više usmjeravala moja nastojanja u času kad su se usredotočila na cilj mog istraživanja, nego što su otkrivala već ostvareni cilj. Osjećao sam se poput onog Arapina koji je bio pokopan s mrtvacima i pronašao put u život pomoću samo jednog žmirkavog i naizgled neučinkovitog svjetla. Vidim po vašoj znatiželji, po čuđenju i nadi koja se čita u vašim očima, prijatelji moji, kako očekujete da vas uputim u tajnu koju sam upoznao. To je nemoguće. Saslušajte pozorno moju priču do kraja i odmah ćete shvatiti zašto sam toliko suzdržan kada je o tome riječ. Ne želim vas povesti ovako neopreznog i zanesenog kakav sam ja tada bio, u propast i neizbježan jad. Naučite od mene, ako ne iz mojih pouka, onda barem iz mog primjera, kako je opasno stjecati znanje i koliko je neizmjerno sretniji čovjek koji vjeruje da je njegov rodni grad cijeli svijet, od onoga koji teži da postane veći nego što mu to priroda dopušta. Kada sam otkrio kakva mi je nevjerojatna moć na dohvat ruke, dugo sam oklijevao razmišljajući na koji ću je način upotrijebiti. Premda sam posjedovao moć da udahnem dušu, ipak je pripremiti tjelesni okvir koji će je primiti sa zamršenim tkanjem vlakna, mišića i žila i dalje bio nezamislivo težak i naporan posao. Isprava sam bio u dvojbi da li da se upustim u stvaranje bića poput sebe ili radije nekog jednostavnijeg organizma. Ali mi je mašta bila toliko zanesena mojim prvim uspjehom, te mi nije dopuštala sumnje u moju sposobnost da dadem život tako složenoj i čudesnoj životinji kao što je čovjek. Sirovine s kojima sam u tom trenutku raspolagao nisu se činile ni izdaleka dovoljnima za tako zahtjevan pothvat, ali nisam ni časka sumnjao da ću na kraju uspjeti. Pripremio sam se za mnoštvo poraza. Postojala je mogućnost da mi rad bude neprestano ometan i moje djelo na kraju nesavršeno. Ipak, kad sam uzeo u obzir napredak koji se svakog dana bilježi u prirodnim znanostima i mehanici, ponadao sam se kako će moji sadašnji pokušaj u najmanju ruku položiti temelj budućem uspjehu. Na isti način nisam mogao smatrati veličinu i složenost moga plana argumentom u prilog njegove neizvedivosti. S takvim sam čustvima započeo stvaranje ljudskog bića. Budući da su male dimenzije dijelova predstavljale veliku prepreku brzini djelovanja, odlučio sam, suprotno svojoj prvoj bitnoj namjeri, napraviti stvorenje gigantskog stasa, to jest oko 8 stopa visoko i razmjerno krupno. Nakon što sam donio tu odluku i proveo nekoliko mjeseci uspješno prikupljajući i sređujući svoj materijal, krenuo sam. Nitko ne može zamisliti raznolikost čustva koji su me poput uragana tjerala naprijed u prvom oduševljenju uspjehom. Život i smrt činili su mi se izmišljenim granicama koje ću ja prvi pregaziti te usmjeriti bujicu svjetla u naš mračni svijet. Nova će me vrsta blagosijati kao svog stvoritelja i svoje izvorište. Mnoge će sretne i prekrasne naravi dugovati svoje postojanje meni. Nema tog oca koji bi mogao polagati pravo na zahvalnost svojega djeteta u tolikoj mjeri u kojoj ću ja zaslužiti njihovo. Baveći se takvim mislima, pomislio sam kako bih, ako već mogu udahnuti život beživotnoj materiji, možda s vremenom, premda mi je to trenutačno nemoguće, uspio obnoviti život ondje gdje je smrt naizgled prepustila tijelo propadanju. Te su mi misli podržavale duh dok sam se neumornim žarom predavao svom pothvatu. Neprestano učenje natjeralo mi je bljedilo u obraze.
a tijelo mi je omršavilo od boravka unutar 4 zida. Ponekad bih na samoj granici izvjesnosti pogriješio, a ipak sam ustrajao u nadi koja će idućeg sata ili idućeg dana možda biti ostvarena. Ta tajna koju sam samo ja posjedovao bila je nada kojoj sam se do kraja posvetio i mjesec je motrio moje ponoćne napore dok sam bez predaha u svojoj neumoljivoj revnosti slijedio prirodu u njezina skrovišta. Tko može zamisliti užase mog tajnog posla dok sam čeprkao po neposvećenoj vlazi groba ili mučio nekakvo živo stvorenje da bih udahnuo dušu beživotnoj glini. Sada mi dršću udovi, a oči se pune suzama pri samoj pomisli na to, ali u tome doba neodoljivo i gotovo mahnit nagon tjerao naprijed. Činilo se da sam izgubio volju ili osjećaj za sve drugo osim za taj jedan cilj. Sakupljao sam kosti iz kosturnica i remetio profanim prstima veličanstvene tajne ljudskog tijela. U samotnoj sobi, bolje reći ćeliji na samom vrhu kuće, odvojena od svih ostalih stanova, galerijom i stubištem, nalazila se moja radionica gnusnog stvaranja. Oči su mi ispadale od napora dok sam se bavio pojedinostima moga posla. Dvorana za sekciju i klaonica bile su izvorom velikog dijela sirovina. Često je ljudska priroda u meni s gnušanjem okretala glavu od mojih zanimanja dok sam i dalje potaknut nekom gorljivošću koja je neprestano rasla, privodio svoj rad završetku. Ljetni su mjeseci prolazili dok sam tako dušom i tijelom slijedio jedan cilj. Bilo je to posebno lijepo godišnje doba. Nikad nisu polja poklonila obilniju žetvu, niti loze nudile tako raskošnu berbu, ali moje su oči bile neosjetljive na čari prirode. Istodobno, osjećaj zbog kojih sam zanemario prizore oko sebe, natjerali su me i da zaboravim one prijatelje koji su bili kilometrima udaljeni od mene i koje tako dugo nisam vidio. Znao sam da ih moja šutnja uznemiruje i dobro sam pamtio riječi svoga oca. Znam da ćeš, dok si zadovoljan samim sobom, misliti na nas s ljubavlju i da ćeš nam se tada redovito javljati. Moraš mi oprostiti ako svaki prekid u tvom dopisivanju shvatim kao dokaz kako jednako zanemaruješ i svoje ostale dužnosti. Stoga sam dobro znao što će moj otac osjećati, ali nisam mogao skrenuti misli sa svoga zanimanja, po sebi odvratnoga, koja je međutim tako neodoljivo zaposjelo moju maštu. Želio sam na neki način odgoditi sve što je bilo povezano s mojim osjećajima, nježnosti i ljubavi do trenutka kad taj veliki cilj, koji je progutao sve navike moje naravi, ne bude postignut. Tada sam mislio kako će moj otac biti nepravedan, pripiše li moj nemar poroku ili nehaju s moje strane. Ali sad sam uvjeren kako je imao puno pravo kad je mislio kako u svemu tome nisam posve slobodan od krivnje. Ljudsko biće u izvanrednim prilikama mora vazda sačuvati smiren i sabran duh i nikad ne smije dopustiti strasti ili nekoj prolaznoj želji da taj mir poremeti. Vjerujem da bavljenje znanošću ne čini iznimku od tog pravila. Ako istraživanje kojim se baviš pokazuje tendenciju da oslabi tvoja nježna čustva i uništi ti volju za onim jednostavnim užicima koje ništa ne smije pokvariti, onda je to istraživanje zacijelo nezakonito, to jest neprikladno za ljudski duh. Da su se svi oduvijek pridržavali tog pravila, da čovjek nije nikad dopustio da bilo kakav cilj poremeti mir njegova blagog kućnog ozračja, Grčka nikad ne bi bila pokorena. Cezar bi bio poštedio svoju zemlju, Amerika bi bila postupnije otkrivena, a carstva Meksika i Perua ne bi bila uništena. Ali, zaboravljam da sam se opustio u moralne pouke u najzanimljivijem dijelu moje priče i vaš me izraz lica podsjeća da moram nastaviti. Moj mi otac nije ništa pribacivao mojim pismima i obratio je pozornost na moju šutnju samo utoliko što se više nego prije raspitivao o onome čime se bavim. Zima, proljeće i ljeto prošli su dok sam bio tako zauzet, ali ja nisam gledao pupoljke ili lišće koje se počelo zelenjeti na stablima, prizore koji su me do tada uvijek ispunjavali neizrecivim užitkom. Tako sam temeljito bio zaokupljen svojim poslom. Lišće je te godine uvelo prije nego što se moj rad približio mom završetku. I sad mi je svaki dan sve jasnije pokazivao koliko sam uspio. Ali tjeskoba je obuzdala moje oduševljenje i izgledao sam više poput roba koji je osuđen da teško radi u rudniku ili na bilo kojem mučenom i neljudskom poslu, nego poput umjetnika koji se bavi svojim omiljenim zanimanjem. Svake noći mučila me neka vrućica, a živci su mi upravo bolno popustili. Stresao bi se čuši kako pada list sa stabla i klonio sam se ljudskog društva kao da sam počinio nekakav zločin. Ponekad
bih osjetio strah shvativši u kakvu sam se ruševinu pretvorio. Na životu me održavala tek energija koju mi je ulijevao moj cilj. Moj će posao uskoro biti priveden kraju i vjerovao sam kako će kretanje i zabava otjerati svaku bolest koja bi mogla prijetiti, te sam obećao sebi jedno i drugo čim moje djelo bude završeno.